Poštovani prijatelji nogometa, u ime nogometnog kluba Slavija želimo vam dobar dan i ugodno športsko poslijepodne uz utakmicu 9. kola 3. Hrvatske nogometne lige Istok između domaćina Slavije koja se trenutno nalazi na 13. mjestu s 8 bodova i nogometnog kluba Otok iz Otoka koji se nalazi na 10. mjestu s osvojenih 10 bodova. Tak nekako ti je, nije loš, daleko od toga da je loš. Nije iznenađujuće
koji je bio na svim našim utakmicama. Znači, dosta šansi stvaramo, međutim realizacija je bila slabi dio do sada. Žao mi je što je to tih 7 golova bilo samo na jednoj utakmici, što se nije rasporedilo na 2-3 utakmice, bi imali kud i kamo više bodova. No, međutim, sigurno moram biti zadovoljan, sretan da je konačno proradilo. Mislim da smo danas uz ovih 7 imali još barem 5-6% prilika. Nadam se da su igrači nešto sačuvali i za subotu, jer čeka nas izuzetno teška utakmica protiv Graničara, a pobjeda nam je itekako bitna da se vratimo u sredinu ili gornji dio tablice. Pa ništa, zaslužena pobjeda domaća.